Ja sam Gordon. Danas sam pripreman za skijanje. Skijanje je fenomenalna zabava i dinamična aktivnost u zimskim mjesecima, ali isto tako vrlo specifična i kondicijski zahtjevna aktivnost za koju treba pripremiti tijelo ako želite uživati na svojem godišnjem odmoru. Ja sam danas pripremio trening u kojem ćemo aktivirati mišiće trupa i nogu koji su najpotrebniji da bi što bolje i što laganije skijali i uživali u vašim zimskim mjesecima. Idemo na trening. Skijanje vrlo često u poziciji polučuća ili čuća i vrlo je važno ovako na statički način aktivirati noge da vidite koliko možete maksimalno zapravo držati u ovoj poziciji. Ovo je blaža varijanta u kojoj radimo s nogama na stabilnoj površini, a u sljedećoj vježbi ćemo napraviti sa balans pločom koji će vam biti noge u nestabilnoj površini koja zapravo najbolje simulira ono što očekujemo skijanje. Idemo na sljedeću. Sigurno bi trebalo dati rezultate i trebalo bi biti puno spremniji nego što ste bili prije određenog ciklusa treninga. Vidimo se u sljedećem treningu. Bok!